I ove je godine započeo novi ciklus radionica Dubrovačkog govora. Džir po govoru Straduna, tako se zovu ovogodišnje radionice, namijenjen je učenicima 5. i 6. razreda osnovnih škola na području grada Dubrovnika, a održava se u dva ciklusa, jesensko-zimski i proljetni ciklus. U proljetnom ciklusu radionice će se tematski nadovezati na jesensko-zimski i time bi se tematski zaokružila jedna cjelina. A ove godine ta cjelina bio bi ulomak Bez Straduna nikad se nije moglo iz knjige Nade Scatolini. Eto, vidite da znate jako puno riječi, a danas ćete ovdje vidjeti da zapravo znate i govorite čak više dubrovačkih riječi nego što vam se to možda nekad čini. Kada bih vas evo pitala pričate li vi po dubrovački, što biste vi meni rekli? Da, ne, kako, ko, jel tako? A kada bih vas pitala što to jedete preko velikog odmora, što biste mi na to odgovorili? Marendu? Je li to dubrovačka riječ? Da. A kada bi vas pitala ako tu marendu niste ponijeli od doma, nego ćete je kupiti, gdje ćete je kupiti u butizi, je li to dubrovačka riječ? Da, ima jako puno nekakvih riječi u vašem govoru za koje se vi uopće, ono se kaže, ne obadate ih. Jer zato što znači ne obadate ih? Tako da vidite, već je tu jako puno riječi. Ali ajmo se sada dotaknuti nečega što ima veze sa vašom nastavom. To će nečega što ste vi sigurno učili na hrvatskom jeziku. Ovogodišnja radionica nam se zove Džir po govoru Straduna. Jednako kao i ovaj put je to za mlađe uzraste. Ovaj put je to za 5. i 6. razrede svih škola osnovnih na području grada Dubrovnika. Ponovno se radi u dva ciklusa, ovom jesensko-zimskom i onom proljetnom ciklusu. U ovom jesenskom zimskom ciklusu zove se, sad ćete čuti zašto zove, Džir po govoru Straduna. Odabrali smo jedan tekst iz knjige gospođe Nade Scatolini koja se zove Pripovijesti o gradu, a sam tekst na kojem mi rodimo naslovljen je Bez Straduna nikad se nije moglo. I zašto smo odabrali uopće taj tekst? Zato što je to jedan tekst koji dobro odražava razgovorni dubrovački jezik negdje sredinom prošloga stoljeća. Pa da djeca vide kako je to izgledao, kako izgleda taj jezik, to je dubrovački govor koji je malo stariji od onoga što oni znaju i da onda oni sami vide koliko riječi razumiju, koliko riječi ne razumiju i da mi onda porazgovaramo o onim riječima i nekim osnovnim leksičkim činjenicama unutar toga teksta. I zato se ova jesensko-zimska radionica bavi znači samo leksikom. Jer je to ona neka osnovna razina koju oni kao petaši ili šestaši mogu savladati, koju razumiju. A u sljedeću na proljeće ćemo se baviti fonološko-morfološkim činjenicama. Što to znači? Da mi njima ukažemo da je dubrovački i ono kada mi ono a naše malo otegnemo. I kada se na kraju riječ umjesto ću napisati, kažemo ću napisat.
kada ono zatvorimo ono i maknemo ga, kada je unos kafa umjesto kava i zašto je ta kafa, a nije kava i tako dalje. Tako da, da im se malo objasni nekakav taj širi kontekst koji je vezan uz glasove i oblike riječi. Početkom 30-ih nije se još znalo za ženski šorc. Jedno jutro čujem ja doma viku na placi zelenoj. Ma bulikan, župke napale. Gađaju po madurama dvije mlade fureste. Majku i kćer. Jer su došle na placu u šorc. Čeraju ih. Nikad župke nijesu viđele šorc. Za dugo vremena mi iz grada nijesmo smjele poći u šorcu pri koluže pokraj Orlanda za poć naploče na kupanje. Nje su nam dali roditelji. Grad se je morao poštovati. Tekst je ovako, dosta je, mogli bismo reći, jednostavan, govori ovako, dosta jedna topla priča o tome kako se na Stradunu živjelo, što njima i kao tako bude zanimljivo, a ima je nekakvih zanimljivih, šaljivih anegdota unutar toga, o čemu se oni i nasmiju, pa onda mi to malo i objasnimo što je to. Znači, zapravo, ne dotičemo se samo leksika. Mislim, to je bila prvotna ideja, ali onda vidite da djeca imaju i nekakve, mogu bismo reći, rupice u znanju o gradu. Onda se uvijek mora to svrnuti pa im ispričati što je to luža, pa da se Stradun zapravo zove placa, pa im objasniti neke gradske lokalitete. I uvijek morate neku priču o našoj bašti, o našoj povijesti ubaciti unutar toga, tako da to ne bi bilo samo puko nabrojanje riječi i njihovih značenja, njihovog podrijetla. Dubrovčani, tako. I to oni svi koji žive od Konavala, Župe Dubrovačke, cijeloga grada, Mokošice, Dubrovačkog primorja, pa čak tamo i dijela, većeg dijela Pelješca. To nam je zapravo sve dubrovački govor i svi oni govore dubrovački. A znate li neke dubrovačke riječi? Ajde da čujem, koje znate? Kako? Punjestra, dobro, to nam je uvijek kandidat broj 1. Ja mislim da bi nekako cilj ovih radionica bio ne sada da mi njih naučimo da oni pričaju dubrovački, jer to djeluje poprilično nekako, ne bih rekla nasilno, ali ne možete djeci ipak ništa nametnuti. Nego da se oni sami osjete važnima u cijeloj toj priči, ali i da oni shvate da dubrovački govor nije sad tu samo nekakav dijalekt, nego da je on stvarno zaštićena nematerijalna kulturna baština i kao takav ga trebaju, imaju ipak nekakvu obavezu da dio opće kulture, kao što znaju nešto o građevinama u našem gradu, kao što znaju nešto o djelima naših pisaca i našoj povijesti, da ipak nešto znaju i o tom govoru. A onda, ja ne volim kada oni dođu sa stavom, kada ih ja pitam govorite li vi dubrovački, pa oni kažu ne govorimo.
Jer to nije istina. Svatko od njih u svom razgovornom jeziku govori ponešto dubrovački. Ako i nije od ovdje, onda je sigurno negdje pokupio od prijatelja u vrtiću, od prijatelja u školi itd. Jer većina njih kada kažu na govorima, ja je prvi primjer koji im dom, što idete preko odmora, marendu. A ako niste marendu podnijeli od doma, gdje ćete je kupiti, oni kažu butizi. I ja kažem, jesu li to dubrovačke riječi? Jesu. I zanimljivo kada ih ja pitam, ajde mi recite neke dubrovačke riječi koje znate. Oni se pokušavaju prisjetiti nekih starih dubrovačkih riječi koje uopće ne koriste više. Znači, niko od njih neće reći funjestra. Znači, niko od njih reći žmu od djece. Ali se ne sjeti onih riječi koje svakodnevno upotrebljavaju. To je zapravo cilj ove radionice, da se kroz taj tekst, ali i kroz razgovor s njima o drugim temama, da oni uvide da oni stvarno govore dubrovački i da ga baštine i da samo tako nastave. Pa dokle god ljudi se zanimaju za njega, dokle god čitaju na dubrovačkom, dokle god postoje uopće i skupine ljudi koji se time bave, koji žele to govoriti, koristiti, mislim da ćemo uspjeti bar nešto sačuvati. Ako ništa, evo, i kroz ove radionice, da djeca tu i tamo ponovo osvijeste nešto što su čuli, da uhu jednostavno imaju tu melodioznost, da sačuvaju nekako bar nekakav trag toga. Znači, radionice su samo za 5. i 6. razrede osnovne škole na području grada. Svaki razred, to vam dođe otprilike oko 36 do 40 razreda. I svaki razred dođe po jedan put u ovom jesenskom ciklusu. Jedna radionica traje 45 minuta, znači svi oslušaju tu po jednu radionicu. A onda na proljeće slijedi nastavak te radionice, ponovo još 45 minuta. Znači, ukupno zapravo u jednoj godini je to ciklus od sat i po vremena. Što je zapravo njima i jest jedna dobra doza, jer oni opet imaju njihov školski program, oni moraju ipak tu doći, izdvojiti svoje vrijeme i sve. A onda se i dobro vidi kada oni dođu ponovo u proljeće da je ipak od tih 45 minuta ostane njima dosta toga. Znači, ne zaboravi se to, oni se referiraju na to što smo radili prije i sjećaju se, a i ponovno ćemo u proljeće raditi na istom tekstu. A onda, do godine, ide ponovno ona radionica sa ovim uzrastom koji su sada petaši i šestaši, znači oni će do godine biti šestaši i sedmaši, do godine s njima, u istoj ovoj, ajmo reći, kompoziciji, ide Držić i njegov Negromantov prolog, jer su oni sada već imaju iskustvo rada na tekstu, a dobro ih je upoznati sa jednim tako reprezentativnim dijelom dubrovačke književnosti, koji je automatski taj prolog i ključ razumijevanja svih Držićevih dijela i njegove poetike. Iskoristili smo priliku i s profesoricom Tajanom Martić nakon radionice malo popričali općenito o dubrovačkom govoru, točnije današnja problematika. Nažalost, jako, jako se izgubio.
Čak mogu primijetiti da i ne samo moji učenici, nego recimo i puno mlađe kolegice ne koriste riječi koje ja koristim, a ja koristim mali dio od onoga što su koristile moje profesorice, moje bake itd. Dubrovački je nekako uvijek, mislim, bio specifičan jer je kroz povijest uvijek ubacivao svoje izraze, svoje riječi po čemu smo i specifični i po čemu je naš Dubrovački prepoznatljiv. Danas imamo osjećaj da jednostavno ne iznalazimo dubrovačke riječi za one koje su danas, znači, aktualne, moderne, da je sve to nekako više preuzeo engleski jezik, da jednostavno tužno je, ali jako, jako se dubrovački govor gubi. Iako su u govoru nekad talijanizmi, a danas anglizmi, sasvim normalna pojava u procesu usvajanja tuđica, neke razlike između talijanizama i anglizama ipak postoje. Je, samo što smo mi te talijanizme poprilično prilagodili dubrovačkom i napravili nekakvu svoju formu toga, a danas se to ne događa. Danas od tih engleskih riječi nismo napravili inačicu dubrovačkih. Jednostavno mislim da je to engleski preuzom, a nema veze, neka je, u redu, ali mislim da je šteta što ne koristimo i dalje ono što smo imali. Uključene su, znači, apsolutno sve po škole na području grada Dubrovnika, osnovna škola Marin Ljetalić, osnovna škola Marin Držić, Ivan Gundulić, osnovna škola Lapad, osnovna škola Makošica i osnovna škola Antuna Masle u Orašu. Sve škole će pohoditi radionicu. Ivana Lovrić-Jović kao voditeljica instituta naše podružnice u Dubrovniku, instituta za jezik i jezikoslovlje, je zapravo koordinator cijele ove radionice. Ja kao takva, kao profesorica hrvatskog jezika, izvodim tu radionicu. Sa mnom još sudjeluje i profesorica hrvatskog jezika Tajana Martić, ali ona čita tekst jer ona ujedno i amaterska glumica i ima to znanje i lijepo stvarno to djeci preduši pročita. Zapravo glavni u organizaciji su Dubrovačke knjižnice, a ajmo reći financijski potpomaže grad Dubrovnik. I da, radionice neće djecu naučiti dubrovačkom govoru, niti će ga u potpunosti očuvati, ali će u glavi imati činjenicu da su bili na nečemu vezanom uz dubrovački govor i zapamtit će ga kao nešto vrlo važno, znat će da postoji i ponekad zbog toga ubaciti pokoju dubrovačku riječ. Bilo kakvo spominjanje dubrovačkog govora u medijima, predavanjima ili među mladima, hvale je vrijedno. Zato hvala svima koji o dubrovačkom govoru uče naše najmlađe.